Dragi građani, dragi prijatelji, nemojte se bojati. Znam da je ovo teško razdoblje, da vas maltretiraju, da žele da se 3 puta testirate, a da cijepljeni istovremeno šire virus neograničeno. Mi se okupljamo, a okupljeni možemo vas vrlo brzo osloboditi od svega onog što nije utemeljeno niti na zdravom razumu, niti na medicini, niti na znanosti, a možemo vas u to isto vrijeme osloboditi i kriminalne organizacije zvane HDZ. Kriminalna organizacija je uspjela u 30 godina svesti Republiku Hrvatsku, koja je bila jedna od najperspektivnijih država Europe, na drugu najsiromašniju državu u Europskoj uniji. A uskoro ćemo biti i najsiromašnija. Naši građani odlaze iz Hrvatske da bi radili vani. Odlaze trbuhom za kruhom. Iz najljepše zemlje na svijetu. Tko je tome kriv? Isključivo zločinačka organizacija koja je utemeljena isključivo na interesima. Pogasili su sve što je vrijedilo u Hrvatskoj. Sve su prodali za 1 kunu. Mi u Hrvatskoj više nemamo praktično ništa. Međutim, zemlja i ljudi su ono što najviše vrijedi. Ovaj prostor koji imamo i kojem nikom ne damo. Svi ti ljudi koji su otišli, kada maknemo njih, kada im omogućimo da nađu radno mjesto temeljem svojih sposobnosti, temeljem truda koji su uložili u svoje školovanje, mnogi će se vratiti. Stvarajući će se nova trgovačka društva, nova radna mjesta. Doći će do eksplozije, kao što se događalo u mnogim državama, kao što se dogodilo primjerice u Irskoj. Kada se u godini ili dvije u potpunosti promijeni tijek kuda ide gospodarstvo, kuda ide socijalna država. Njih kad maknemo, vjerujte mi, gore ne može biti. Može biti samo bolje i to puno bolje. Vjerujte, nemojte se bojati, idemo dalje, vrlo brzo ćemo uspjeti. Hvala vam na svemu.